Brojke crno na bijelo pokazuju dobre trendove. Gospodarstvo se oporavilo u određenoj mjeri, a Splitsko-dalmatinska županija bilježi rast u svim djelatnostima gospodarstva. Očekivano najveći rast u turizmu. Poduzetnici županije su u 2017. ostvarili ukupan prihod od 46 milijardi kuna, te je za 9% veći u odnosu na 2016. Konsolidirana dobit je oko 1,7 milijardu kuna. Znači i dobit je povećana i troškovi su isto povećani, ali smo u plusu i to je nešto što drži Splitsko-dalmatinsku županiju među vodećima iza grada Zagreba i njihove županije, ali od ostalih županija zbilja se možemo pohvaliti sa dobrim rezultatima. Prednost naše županije je, smatraju u komori, što se ne oslanjamo isključivo na turizam. Bitno je naglasiti da se županija po razvijenosti nalazi u 46% prosjeka razvijenosti Europske unije. Prošle godine, dakle 2017. bilo je 66 tvrtki koje se nalazi među prvih 1000 po prihodu Republici Hrvatskoj. Ako uzmemo obzir da je polovica firmi bilo iz Zagreba, to je stvari jako dobar rezultat. Dakle, pri vrhu kad uspoređujemo druge županije. Ono što moramo skrenuti pažnju kad se uspoređujemo s drugim županijama, Splitsko-dalmatinsko, postoje neki negativni trendovi, to su prvenstveno demografski trendovi koji jesu u dugogodišnjem padanju i zadnjih nekoliko godina bilježi se negativni prirodni prirast, a samim time se vidi smanjenje broja učenika u osnovnim školama. Ali s druge strane, županija ima izuzetno veliki broj diplomiranih studenata, što je odmah iza grada Zagreba, što opet možemo definirati kao nekakav razvojni potencijal. Stopa nezaposlenosti smanjila se sa 19,6 na 17%, te je još uvijek veća od državne stope od 11,6%. Prosječna neto plaća po zaposlenom u županiji iznosi 4710 kuna. Tako još uvijek kaskamo za državnim prosjekom za nekih 600 kuna. Plaće su narasle oko 12%, ali su još uvijek 27% manje od prosjeka Republike Hrvatske. Najveći rast bilježimo u turizmu i to najveći broj u mikropoduzetnicima kojih ima 97%, a manji u velikim i srednjih kojih u Splitsko-dalmatinskoj županiji nema u velikome broju. Dakle, najviše se sad moramo bazirati na te mikropoduzetnike koji u stvari drže našu Splitsko-dalmatinsku županiju. U tijeku je i projekt digitalizacije gospodarske komore na razini države. Cilj je da do prvoga dana 2020. komora radi bez papira. Kroz ovaj projekt želimo sve usluge komore približiti našim članicama putem jedne jedinstvene digitalne platforme kako bi im olakšali poslovanje, kako za neke situacije, recimo kao što je stvar javnih ovlasti, ne bi morali dolaziti po nekoliko puta u komoru i ishoditi određene potvrde, oni će to moći odraditi elektronički u onom opsegu kojem to zakonski bude moguće. Zatim tu će biti usluga e-financiranje gdje ćemo im sugerirati koje su mogućnosti financiranja ovisno od toga koje djelatnosti oni pripadaju. To će biti jedan specifični portal e-članica gdje će se nalaziti sve naše članice, gdje će također biti omogućena i međusobna komunikacija i komunikacija sa voditeljima različitih naših projekata. Nijedna grana gospodarstva trenutno u županiji ne bilježi gubitke osim investicija. No budući je u tijeku izgradnja 5 splitskih hotela, očekuje se da će se te investicije definirati u izvješću za sljedeću godinu. Cijela zemlja ovih mjesec dana živjela je u sportskom duhu. Sve se vrtjelo oko najsporednije stvari na svijetu, nogometa. No općina Podstrana, sportski duh sa zelenih površina, odlučila je preseliti na naše plavo more. Naime, sportska udruga Nova generacija 7 organizirala je po prvi put međunarodni plivački maraton. Da bi obogatili malo i turističku sezonu, da bi bilo malo više sportskih događanja, kulturnih ima dovoljno, ali evo, malo da bude i sportski za domaće, ljude i strane, goste, turiste, sve oni koji se osjećaju da bi mogli sudjelovati u plivanju. Ali to je, Bože moj, pa eto ga, drago nam je što su našli ušli u finale, pa eto, između ostalog, da i to malo poboljša ta sportska događanja. Maraton se plivao u 4 kategorije, 1000 metara, 2500 metara, 5000 i 7500 metara. Na ovoj najdužoj utrci koja je u 7500 metara postoji takozvana apsolutna kategorija
ta kategorija je, znači ono, ko dođe prvi, prvi je. Ima oko 50 natjecatelja, Norveška, Njemačka, Italija, Bosna i Hercegovina i sa područja cijele Hrvatske, iz Poreča, Zagreba, Dubrovnika, Zadra. Uz glavne utrke organizirane su i dječje na 50, 100 i 200 metara, što znači da je ovaj maraton okupio sve generacije na jednom mjestu. A evo, najmlađi ima 5 godina, najstariji ima oko 60 godina. Plivački maraton startao je ispred jedriličarskog kluba pod strana. I onda se pliva u smjeru suprotno kazaljke na satu, za ove duže utrke govorim, prema Splitu se pliva. I ide se cijeli krug iza, ovdje iza naših leđa prema Omišu, taj jedan cijeli krug je 2500 metara i ovisno o tome kako se ko prijavi, onda pliva jedan, dva ili tri kruga. I ima ova jedna staza koja je 1000 metara, koja je okrenuta, znači, južnije prema Omišu u obliku trokuta, 1000 metara je njen oblik. Gavranić je kazao kako je ovo natjecanje dobra prilika za sve one koji se spremaju za veće plivačke maratone. To je zapravo i test za ove koji se hoće prijaviti na ove omiški maraton i tako ove još malo jače. Mi jesmo već, znači, u kalendaru Hrvatskog saveza daljinskog plivanja. Intencija nam je i želja da sljedeću godinu, normalno, ako se prođe u najboljem redu, a vjerujem da hoće, napravimo prvenstvo Hrvatske u daljinskom plivanju ovdje baš u Postrani. Ne sumnjamo kako će se želje organizatora uskoro i ostvariti. Pozdravim, kad me boli odmah ozdravim, bez tebe sam duša uvela, samo tebe ljubim ja. Veliko zadovoljstvo otvoriti ovaj most koji spaja Čiovo sa Trogirom na jedan kvalitetni, bolji način. Konačno kraj svim mogućim prometnim gužvama koje su opterećivale i turizam na Čiovo i sam normalan tijek aktivnosti i života u Trogiru. Na pravi način smo riješili taj problem sada. Vidite, ovo istinsko veselje ljudi govori da je ovo baš bio most, čekam dosta godina. Evo, svi smo sretni i ponosni da je ovo konačno završeno. Bilo je određenih problema i izazova, to svi znamo, ali evo, uspjeli smo nakon drugog natječaja uspjeti to završiti, kao što smo rekli, do početka turističke sezone, spasiti evropsko financiranje. Hvala predsjedniku vlade što je došao, što je podržavao. Dug 547 metara, Čiovski most jutros je spojio obalu Trogira i Čiova. Gradio se više od 3 godine, a ukupna mu je vrijednost više od 200 milijuna kuna. Stanovnici Trogira i Čiova nisu marili za protokol. Zbog navale naroda sa obje strane mosta nije bilo čak ni presjecanja vrpce. Izvanredno, super je, ovo smo čekali dugo. Napokon. Da će pomoć za ove gužbe. Hoće, puno će pomoć. Da. Preko Trogirskog ovog malog mosta čekali smo sat i pol i dva, a do Splita i 3 sata. I to je neophodno potrebno otoku Čiovu i svim stanovnicima na Čiovu. I svaka im čast. A kolona se čeka po sat i pol vremena. I tako svakome se ogadi kad neko da hoćeš da ideš. Znaš, ono, ne moraš nikada ideš u gužbe. Zato što te čeka uvijek gužva. Sad će biti lakše. A sad će biti lakše, nadamo se tome. Ja. Oduševljeni smo. Čime? Mi Trogirani mostom, a cijela Hrvatska je uspjehom hrvatske reprezentacije, a i ovim mostom će svi doći ovamo. Sada ćemo napokon riješiti se gužva. Čekanje dugo 50 godina tako je danas dobilo sjajnu završnicu. Most je službeno otvorio premijer Andrej Plenković u pratnji ministra Butkovića i župana Bobana. Mostova će biti još, poručuje Plenković, aludirajući na onaj Pelješki, te dodao kako su na redu i veliki zahvati na splitskome području. Što se tiče i tunela Kozjak i ove obilaznice koja bi išla dalje prema Omišu, ona se mora riješiti jer turizam gdje pulsira, danas je i Split prava turistička destinacija, jedna od najjačih u Hrvatskoj, više nije tranzitno mjesto, nego naprotiv, možda i centralna u Dalmaciji, mora riješiti taj prometni problem, onda će nam svima biti lakše i ugodnije ovdje kad dođemo. Moram reći hvala predsjedniku vlade, hvala i ministru i ovim putem javno se ispričavam ovdje. Gospodine ministre, oprostite, bio sam predosadan, ali hvala vama što ste zaista nam bili pri ruci i da smo evo doveli do ovoga kraja ovaj veliki projekt koji je na zapadnom dijelu naše županije. Očekujem onaj koji će biti
to duše na zapadnom dijelu Dubrovačke, ali na samom jugu naše županije početi se, a onda svi skupa zasukati rukave i ovu aglomeraciju dovesti u primjereno stanje kakvo pripada jednom urbanom gradu kakav je Split i da bude jedan od centara ne samo Hrvatske nego i Mediterana. Otvaranje mosta je bilo odgađeno zbog poteškoća u gradnji, zbog čega se ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković još jednom ispričao prisutnim stanovnicima. Povratak u Split sa ovog snimanja trajao je sat i 25 minuta. Most je sada otvoren za promet i nadamo se da će riješiti prometne čepove koji guše Trogirsku zaobilaznicu. Na današnji dan prije točno godinu dana Split i njegovu okolicu zahvatio je katastrofalni požar do tada neviđen na ovim prostorima. Vatrogasci su ga nazvali majkom svih požara. Gorio je Strožanac, odnosno Podstrana. Kako se takva situacija više nikada ne bi ponovila, općina Podstrana odlučila iz proračuna izdvojiti 1.400.000 kuna za kupnju novog vatrogasnog vozila svom DVD-u. Ugovor je upravo potpisan. Prije nekih 4-5 mjeseca objavili smo postupak javne nabave za nabavu novog vatrogasnog vozila za naše DVD društvo, koje je kako to zaslužilo. Sredstva su osigurana u proračunu općine Podstrana. Biće isplaćena nakon isporuke vozila, to je za 9 mjeseci. Što se tiče mog posla, meni je drago da je javna nabava dobro prošla, da nije bilo nikakvih žalbi. U našoj općini ima dosta uskih ulica. Sva vozila su nam velika. I znači to vozilo će nam trebati za prvo da možemo lakše prolaziti kroz ove uske ulice i da možemo čuvati našu odmještana imovinu, kuće i sve drugo ostalo. Ovo vozilo mijenja staru zastava vozilo koje je staro 36 godina, koje je prošlo sve požare u Podstrani i kad mi s njim krenemo, molimo Boga samo da dođemo. Upalimo sirenu i krenemo 30 nasa dok se ne zagrije, sve nas aute prelaze, mi pod sirenom i rotacijom. Bez obzira na staro vatrogasno vozilo, stanovnici Podstrane ne trebaju se bojati za svoju sigurnost. DVD ima dosta druge opreme. Unatoč tomu što novo vozilo neće stići do iduće protupožarne sezone, vatrogasci su spremni. Općina Podstrana ovu godinu već imala 4 manja požara, ali mi dežuramo 24 sata dnevno, imamo 4 do 5 ljudi, zavisi koja smjena, tako da smo izašli odmah s dva vozila. Najopasnije je bilo u nedjelju ujutro oko 8.45. Požar je bio u gornjoj Podstrani, zapalila se trava i nisko raslinje. Ugašanje za jedno 25 minuta je stanje pod kontrolu i za jedno 45 minuta je ugašen skroz. Imamo dosta opreme zahvaljujući općini i zahvaljujući našim donatorima. Nažalost, prošlu godinu bio taj veliki požar i ljudi su nam donirali i opreme i tako. Sad smo, šta se toga tiče, kad ovo je to vozilo, nadamo se još izgradnju vatrogasnog doma i to bi bilo to. Prije godinu dana izgorjelo je 4.500 hektara borove šume, trave, niskog raslinja i maslinika. Opožarena površina odgovara veličini grada Rijeke. Izgorjelo je na desetke objekata, uključujući nekoliko obiteljskih kuća te brojni automobili. Vatrena fronta se protezala na čak 15 kilometara. Gotovo je nevjerojatno kako u toj vatrenoj stihiji nije bilo ljudskih žrtava. Možemo li reći da smo spremni da nam se više to nikad neće ponoviti? Teško je to reći, to je požar koji je trajao 3 dana prije i došao po stranu preko brda, spustio se na najgore moguće mjesto tamo gdje ne mogu prići vozila. I naišao je, kad su već bili umorni ljudi, tu vozila su bila neki u Šestanovcu, neki su bili Strinjine, Tugare i to se desilo stvarno. Ja mislim da se to neće nikad više desiti tako nešto. Posljedice lanjskog katastrofalnog požara još uvijek se osjećaju. Problem je u tome što većina vlasnika ne održava svoje poljoprivredne površine i šume, što pogoduje brzom širenju vatre. Iza onog velikog požara narasla je šuma u kojoj ne može proći ni divlja svinja. To vam je u metar kvadratni, imate 30 borova koji su sad narasli 15 metara visine, kroz njih je drača, tako da je tu pristup je užasa. Nešto je popravljen sad ovaj protupožarni put, ali ponovo nijedno vozilo ne može proći vatrogasno njime osim ovog malog vozila koje ćemo dobiti tek sljedeće godine.
Ženska koja je dobila posao registrirana je u Ozlju pokraj Karlovca, hvali se četvrtstoljetnim radnim iskustvom. Osim što je pod strana dala prednost domaćoj tvrtki, pomogla razvoj domaće proizvodnje te omogućila da novac ostane u Hrvatskoj, osigurala si je i bolju i dostupniju servisnu službu i komunikaciju na hrvatskom jeziku. Imamo 70 zaposlenih, imamo vlastiti projektni ured u kojem projektiramo ovakvo vozilo, u kojem radi 10 inženjera i radimo itekako inovativne proizvode za razne službe spašavanja u Hrvatskoj. To su i vatrogasna vozila i brodice. Evo i nekoliko tehničkih karakteristika novog vatrogasnog vozila kojim će upravljati vatrogasci DVD-a pod strana. Ima 2000 litara vode, uže od 2100 mm, 180 konja motor, pumpa 2000 litara u minuti na 10 bara i 250 litara u minuti na 400 bara. Evo, to su neke brojke koje su korisnicima interesantne. Iako je rok isporuke 9 mjeseci, tvrtka koja je odabrana na natječaj za nabavku vozila, vatrogascima će njihov novi stroj isporučiti prije. Požurit će partneri iz Ozlja, budući su s DVD-om po strana već uspješno surađivali, a namjera im je suradnju i produbiti, pa čak i proširiti na komunalne potrebe koje ima sama općina, posebno po pitanju upravljanja morskim dijelom koji je posljednjih godina dodatno opterećen ubrzanim turističkim rastom. Kotarski izbori u Splitu ponovili su se na Pujankama, a SDP-ovci i dalje vjeruju da su se trebali ponoviti i u Spinutu. Na listiću su zamijenjeni naime redni brojevi ispred lista SDP-a i liste Zorana Sambola, što nije odgovaralo zbirnoj listi. Tako što je SDP umjesto broja 6 sa zbirne liste dobio broj 5, a kako smo mi upućivali naše birače i to istaknuli posebno na našem letku da zaokruže broj 6, to znači da je dio birača glasao za nezavisnu listu Zorana Sambola, iako je imao namjeru glasati za SDP. Premda SDP u Spinutu osvojio 3 vijećničke fotelje, još uvijek inzistiraju da se rezultati ponište. Predstavnici stranke su već pola sata nakon otvaranja birališta poslali žalbu te ukazali na tiskarsku grešku. No birački odbor je odlučio da neće biti poništavanja, već da će se svakome biraču ukazati na grešku na listiću. Dobili smo više informacija, uključujući informaciju sa jednog portala, čiji je novinar glasao baš na tom biračkom mjestu, da se to ne događa. Nakon toga, u roku od 48 sati od objavljivanja rezultata, poslali smo novi prigovor izbornom povjerenstvu. Izborno povjerenstvo je prigovor odbilo. SDP se žalio nadležnom uredu državne uprave Splitsko-dalmatinske županije, no do dan danas nisu primili nikakvo rješenje. Međutim, to nije spriječilo zamjenicu gradonačelnika gospođu Jelenu Hrgović da sazove konstituirajuću sjednicu vijeća gradskog Kotara Spinut i s obzirom da izborni proces još nije završen, vijećnici SDP-a i Nove ljevice nisu prisustvovali toj sjednici. Da su SDP-ovci dobili samo 70 glasova više, a Sambol manje, SDP-u bi pripala 4 mandata. Upitali smo Kotura misli li da je ova tiskarska greška slučajna ili namjerna. Posljedice su po SDP, odnosno koaliciju SDP, Nova ljevica, Jadranski socijaldemokrati takve da ne isključuje mogućnost da je bila namjerna, ali ipak želim vjerovati da se nismo spustili na tako nisku razinu. Socijaldemokrati svoju borbu nastavljaju. Prvo će još jednom tražiti rješenje žalbe državnog ureda, a Kotur će na gradskom vijeću tražiti od Hrgovičke da se očituje zašto je sazvala konstituirajuću sjednicu dok je izborni proces još bio u tijeku. Ne isključuju ni ustavnu tužbu. Stara nova splitska željeznica trebala bi spajati dvije velike jadranske luke, dva najvažnija grada na ovom području Dalmacije, Split i Trogir. Prošle godine zračna luka Split u Kaštelima je zabilježila 3 milijuna putnika. Trajektna luka koja je u neposrednoj blizini ovog zapuštenog željezničkog kolodvora oko 5,5 milijuna putnika. Dakle, između dvije zračne luke na ovih 26 km pruge, ceste i prostora među kojima je nekoliko gradova Trogir, Kaštila, Solin i Split sa aglomeracijom više od 350 tisuća ljudi naprosto zahvaljuje i zaslužuje kvalitetniji prijevoz. Današnji radni sastanak nije prvi na ovu temu, no možda je najneobičniji jer je održan u vožnji, u vagonu na relaciji Split-Kaštela. Cilj ovog obilaska je stvarno utvrditi stanje te buduće i naravno i postojeće infrastrukture, napraviti jedan plan i hodogram upravo aktivnosti
Što se tiče unapređenja te postojeće infrastrukture, znači prvenstveno je cilj izgradnja novih stajališta na postojećoj trasi, paralelno dok se radi i odgovarajuća dokumentacija za buduću trasu. Idejnih rješenja je mnogo, a već je u izradi kvalitetna studija za ovaj veliki projekt. Projekt koji je, kako kaže Opara, veći od svih ostalih projekata grada Splita. Zanimalo nas je hoće li to značiti i preseljenje postojećeg kolodvora. Ne premještanje, željeznice će dolaziti ovdje, ali u manjem opsegu i na drugom mjestu, nadamo se, u Kopilici. Međutim, da bi imali kvalitetniji i intenzivniji promet na našim kolodvorima, trebamo željeznicu, koja dolazi iz Europe, ne samo iz zračne luke, nego iz Europe. Na postojećoj trasi već postoje uvjeti za realizaciju nove linije, no zahtijevat će izgradnju nekih novih postaja. Prva u centru kod suda, u Dujmovači, Solinskoj širini, Svetog Kajo, Kaštel Lukšić, Rudine i krajnji cilj zračna luka Resnik. Nova bi linija bila veliki adut za rasterećenje prometnih čepova i gužvi u turističkoj sezoni po uzoru na svjetske metropole. Infrastruktura, kao upravitelj infrastrukture, otprilike što u pripremi, što u provedbi, otprilike oko 2,3 milijarde eura vrijednosti projekata. Mislim da te brojke govore same za sebe i mislim da je ovo jedna hvale vrijedna inicijativa koja će povezati grad Split, pogotovo olakšati kvalitetniji, omogućiti kvalitetniji život samim stanovnicima grada Splita, ali i pripremiti grad Split i u turističkoj zoni, pripremiti grad Split na novo povećanje prometa. Kada bi pruga trebala prvi put voziti, teško je prognozirati, no u izradi je feasibility studija. Da bi definirali koja je to trasa, na koji način ćemo povezati zračnu luku sa trajektnom lukom Split. Mi smo danas sa dva ovdje cilja. Jedan cilj je da odmah iskoristimo ovu infrastrukturu koju imamo i da stvorimo tu poveznicu. Znači, od jedne točke u Kaštelima koju odredimo do te točke organizirat ćemo prijevoz uglavnom autobusima i osobnim autima, a onda će vlak normalno to sve prebacivati u gradsku luku. Treba još definirati i točku gdje će se postojeća pruga odvajati do Resnika. Za Split će ova linija značiti mnogo više od same željezničke linije, rješavanje čvora na TTTS-u, širini u Solinu i mogući tunel na Kozjaku. U konačnici značila bi i da smo mnogo bliže krajnjem cilju, rješavanju istočne obale i novom kolodvoru u Kopilici. Ovaj je poziv bio informativan, neobvezujuć, no i kao takav poprilično je iznenadio odazivom. Zaprimili smo 15 iskaza interesa, ukupno nešto više od 24.000 kvadrata, od čega 3.000 kvadrata proizvodnog prostora, ostatak uredskog prostora. Natječaj je objavljen prije nešto više od mjesec dana, a 15 prijava, kažu u gradu, odgovara ponudi. Zaprimljene interesne prijave pokrivaju četvrtinu parka, a detaljan plan uređenja već je gotov. Nakon što ga gradske službe dopune, dovrše i tako dalje, on se očekuje već početkom sljedećeg mjeseca na javnom uvidu. Nakon toga slijedi nam usvajanje na gradskom vijeću, darovanje zemljišta i radi se obvezujući natječaj, rade se idejni glavni projekti i evo, realizacija se očekuje krajem 2020. godine. Prema trenutnim prijavama, Dračevac bi mogao postati nova prilika za nezaposlene Spličane. Brojke su obećavajuće. Na Dračevcu bi radilo 1470 zaposlenika i zahvaljujući tom projektu bi se na području grada Splita otvorila 404 nova radna mjesta, od kojih bi više od 94% činili zaposlenici više i visoke stručne spreme. Dakle, javili su se neke tvrtke koje imaju sjedišta van Republike Hrvatske i za vrijeme obvezujućeg poziva koji će biti proveden početkom 2019. godine, definitivno ćemo ponovno preko Hrvatske gospodarske komore, veleposlanstava informirati o tome pozivu i strane tvrtke. Tehnološki park na Dračevcu sveukupno je težak oko 30 milijuna eura, a centralna zgrada bi se trebala financirati iz EU fondova. Ono što je ostatak sadržaja zapravo ide financiranjem kroz same korisnike, s obzirom da oni su svi iskazali interes na period od 10 godina i više od toga, dakle sama ta suma sredstava će ostvariti dovoljno sredstva za financiranje cijelog projekta, što zapravo je to prvi projekt ovakvog tipa u Splitu i evo, ponosan sam što idemo u tom smjeru, jer to je nešto što zapravo drugi gradovi i općine već rade niz godina, nema tu neke znanstvene fantastike, ali evo, nadam se i sretan sam što ćemo
stvarno i Split staviti na tu kartu gradova koji imaju pravi tehnološki park i jedan ozbiljan prostor za firme visoke tehnologije. Uređenje tehnološkog parka znači i preseljenje suda u centar grada, najvjerovatnije na Trg bratske zajednice. Uređenje predviđa i veliko parkiralište u parku, kao i novi cestovni izlazak za Split, što će uvelike pridonijeti boljoj kvaliteti života okolnim stanovnicima. Mi smo dobili u neku ruku projektnu ideju od njom da se hendlamo. I evo već godinu dana napravili smo već značajan pomak i evo očekujemo 2020. i moramo temeljem iskazanog interesa i rezultata ostvariti i sve te rokove i završiti u planiranom roku. Obvezujući javni poziv za korištenje tehnološkog parka Split bit će objavljen u siječnju sljedeće godine. Početak gradnje planira se u ljetnim mjesecima 2019. a prva useljenja krajem 2020.